Završena obnova nogometnog igrališta u Gospinom polju. Hoće li Dubrovnik ukinuti dozvole za gradnju novih apartmana na području grada? U Dubrovačku luku kroz prošlu je godinu uplovio čak 581 brod na kružnom putovanju. Dobro večer, poštovani gledatelji, pratite vijesti. Renovacija nogometnog igrališta u Gospinom polju privela se kraju, a danas je igralište obišao i gradonačelnik Mato Franković. Više u vijestima, u temi dana, a ukratko i izjave na početku. Ovo je i trava, jedna od sedam travi, vrsta trave koju FIFA certificira, koja prolazi sve laboratorijske testove na atmosferske prilike i ostalo. A grad Dubrovnik razmatra prijedlog o ukidanju dozvola za gradnju novih apartmana. Što o tome misle Dubrovčani i kako će se to odraziti na turizam, pogledajte u minutama koje slijede. Iz godine u godinu u Dubrovniku se povećava broj apartmana. U novoj 2020. na razini Hrvatske broj kreveta u obiteljskom smještaju povećao se za 25.000, dok je u Dubrovniku više kreveta nego stanovnika. Ministar turizma Gari Cappelli u nedavnom posjetu gradu najavio je ograničavanje otvaranja novih apartmana koju je grad Dubrovnik odlučio prihvatiti. Grad Dubrovnik podržava ovu inicijativu, to je još uvijek riječ o inicijativi, dakle nismo još vidjeli prijedlog tog zakona, tako da ne možemo govoriti o detaljima, ali sama ideja se zapravo uklapa u ono što grad Dubrovnik već radi po pitanju održivosti turizma i kroz naš projekt Respect the City. Isto tako znate da je u tijeku izrada plana upravljanja povijesnom jezgrom koji bi trebao dati jedan okvir budućeg nekog života u gradu s nekakvim i mjerama i ograničenjima, pa tako vjerujem da kad ovaj zakon bude donesen, da će grad Dubrovnik se sigurno u nekom smislu pronaći u mjerama tog zakona i sukladno, dakle, i ovim pravilnicima koje ćemo imati i rezultatima istraživanja donijeti neke mjere koje bi išle, dakle, u smjeru očuvanja održivosti turizma u gradu. Iz Ministarstva turizma odlučili su se na ovu inicijativu zbog pritiska na infrastrukturu. A kako će se to odraziti na biser Jadrana i njegove stanovnike i što oni o svemu tome misle, odlučili smo provjeriti upravo s njima. A mislim da to ne treba. Mislim, ne znam. Zbog čega? Pa neka ima turista, apartmana, neka ima svega što da ne bude apartmana, ne razumijem. Onda će vjerojatno biti hotela, pa onda će to samo jedna osoba zarađivati, a ovako bi više ljudi zarađivalo, ne znam. Tako mislim, neka privatnog obrta, mislim da to treba. Mislim da treba što manje svega, i ovi hoteli, ali to je zbog hotela, jer hotelima smeta apartmani, sad je to konkurencija. Ali gradi se non stop, sad vidjet ćemo ko će graditi. Svetom jako usuđe se gradi, gdje je najljepše, gdje možeš jedno još doći mira da živite, a sad treba se seliti ili preživiti ovo, šta ja znam. A jeste li za ili protiv te odluke? Ha, nekako imam i za i protiv. Ne znam, nisam sad ono, jer ima razloga za tu odluku opet, jer se nagradilo puno u starom gradu i suđe apartmana, da, zabave, ne možeš ni zabaviti, to su sve i djelomično i ti apartmani, negativne strane. Pa moram kazati da je da odluku treba razmisliti, jer se počelo otvarati na svakom kantunu, što dakle, trebalo bi podići svakako kriterije kvalitete, a ne znam na koji način. A ne znam, evo, neka napravi što je najbolje za svih nas zajedno. Mislite li da nam je potrebno još apartmana? Pa po meni nije. I previše ih imamo, ali evo, neka nađu nekakvu redukciju, bit će puno bolje. Iz Županijske komore Dubrovnik pozivaju da se kod ovakvih odluka mora uključiti što veći broj ljudi kako bi ona bila korisna. Ja sam sigurna da bi u narednom periodu bilo koji smještajni kapacitet novi da se otvori pridonio našoj ponudi i da zapravo takve stvari, takve projekte ne bismo smjeli kočiti. Samo zapravo bi trebalo pronaći neku dobru mjeru između razvoja grada, razvoja poduzetništva, ali i upravljanja našim budućim turističkim kretanjima. Ovdje bi istaknula da ne bismo smjeli kazniti ove neke postojeće već objekte, da ne bi trebalo već postojećima koji su dobili rješenja raditi neku kontru i da ih ne bi trebalo micati sa tržišta. A ono na što apelira Trojić su kriteriji koji bi u ovom slučaju morali postojati. Kako će se razvijati situacija ovisi o Ministarstvu turizma i donošenju konkretnih mjera koje bi se trebale znati uskoro. A iz grada Dubrovnika poručili su kako neće ništa poduzimati dok o svemu ne obavijeste građane.
Luka Dubrovnik bilježi najbolje rezultate na nacionalnoj razini. Naime, u prvih 11 mjeseci najviše brodova na kružnim putovanjima uplovilo je upravo u Dubrovačku luku. Dubrovnik je već poznat po svojim turističkim rekordima, pa se tako i ove godine Luka Dubrovnik može pohvaliti s najviše posjeta stranih brodova na kružnim putovanjima u Hrvatskoj. Da je naša luka najposjećenija od svih luka na našom dijelu Jadrana, to nije nekakva novost niti iznenađenje. Naravno da smo mi dominantno putnička luka i da je najviše posjećenost Dubrovnika kao destinacije i najveća potražnja. Znači, to nije nekakvo iznenađenje, a nekakva rast ili smanjenje je na nekim istim brojkama već zadnje dvije godine. Ono što je nama primarni cilj nije povećanje tog broja, nego upravo bolja raspoređenost dolaska kruzera u našu destinaciju. Znači, ticanja je nešto manje, putnika je malo više, tu se radi od 1-2%. Dakle, kažem vam, cilj je dugoročno i održivo, brojke na nekakvim istim razinama, dok ne postignemo nekakav standard i nekakvu sigurnost i brojki na način da su bolje raspoređene kroz sve mjesece u godini. 518 brodova na kružnim putovanjima posjetilo je grad u 2019. godini. Odmah iza nas slijede Luka Split sa 267 posjeta i Luka Zadar sa 117 posjeta. Projekt Respect the City važan je dio djelovanja Luke. Uvijek smo govorili zapravo da naš projekt, odnosno program Respect the City u odnosu na brodove na kružna putovanja ne dotiče toliko sam broj putnika, već njihovu organizaciju. Ono što bih istaknula u svakom slučaju je činjenica da je grad Dubrovnik već duži niz godina predvodnik cruising turizma u Hrvatskoj i da se to tako skoro neće niti promijeniti s obzirom na atraktivnost grada i s obzirom također i na činjenicu da je on lokacijski vrlo povoljan upravo za pristajanje brodova na kružnim putovanjima, a potvrda atraktivnosti Dubrovnika je zapravo i činjenica da veliki broj putnika silazi u razgled i odlazi na izlete. Luka je zimi nešto mirnija, ali to ne znači da posla nema. Pa mirno, uvijek u ovim mjesecima je mirno. Pokušavamo to vrijeme iskoristiti za nekakve investicije, poboljšanje lučke infrastrukture i bilo je nekakvih, ajmo reći, iznenađenja između Božića. Oko Božića je bio jedan kruzer, što je recimo jedna novina, ali nije iznenađenje jer imali smo takvih upita i prije. Tako ovaj prvi i drugi mjesec će definitivno se posvetiti samima sebi, evo. Radi se na projektu Respect the City za 2020. godinu. Naravno da sve to uvijek može biti bolje i da svake godine radimo dodatne napore i nova rješenja iznalazimo kako bi se situacija poboljšala. Tako će recimo 2020. biti obilježena posebnom regulacijom prometa, odnosno imat ćemo, već uvodimo zapravo zonu posebnog režima koja će se odnositi na autobuse i kombi vozila i novi servis za shuttle prijevoz brodova na kružnim putovanjima kojeg će raditi javno poduzeće Liberta sa novim autobusima, dakle koji su produženi samim time veće kapaciteta i kraće rute jer će oni prolaziti preko Boninova kao i svi ostali autobusi javnog gradskog prijevoza jer je zapravo riječ o jednoj novoj liniji. A sav trud očito se isplatio jer su nas ponovno prepoznali međunarodni mediji. Potvrda svih naših napora je priznanje britanskog lista Independent koji Dubrovnik nije uključio među destinacije koje su ugrožene i koje zapravo na neki način treba izbjegavati. Ja moram napomenuti da su tamo i grad Briž i Venecija, dakle gradovi s kojima mi surađujemo na ovim projektima, gdje smo mi očito prema, dakle, mišljenju tog uglednog medija postigli određene napretke koji su prepoznati i to je naravno nama poticaj da ustrajemo na tim projektima i dalje. U ovim hladnim mjesecima Dubrovnik još malo odmara, onda će Luka, baš kao i ostatak grada, opet brojati nove turiste i zasigurno nizati nove rekorde. U proteklom tjednu na području Policijske uprave Dubrovačko-neretvanske napisano je više od 1000 kazni. 807 osoba sankcionirano je zbog prekoračenja dopuštene brzine kretanja. 45 mjera poduzeto je prema osobama koje nisu koristile sigurnosni pojas. 9 osoba prekršajno je sankcionirano zbog vožnje u alkoholiziranom stanju, a 21 osoba je sankcionirana zbog nepropisne uporabe mobitela tijekom vožnje.
Najveća koncentracija alkohola od 2,11 promila izmjerena je 24-godišnjaku. Prouzročio je prometnu nesreću s materijalnom štetom u ulici Bana Josipa Jelačića u Dubrovniku. Također je utvrđeno da upravlja vozilom za vrijeme zabrane upravljanja vozilima B kategorije. Vozač je zadržan u prostorijama policije do otriježnjenja te mu je uručen prekršajni nalog za novčani iznos od 22.300 kuna, što je ujedno najveća izrečena novčana kazna proteklog tjedna. A ovaj tjedan započinje i tradicionalni župski karnevo. Evo što su ove godine pripremili župljani. Iako je tek polovica siječnja, već se nazire karnevalski duh kojeg ni ove godine u župi neće nedostajati. 39. po redu župski karnevo kreće već u četvrtak. Ove godine otprilike možemo očekivati što i lani, znači niz malih zabava u kafićima župskim i u domovima. Imamo već ovaj četvrtak, znači 16.1. u 9 u kafiću, u kafeu Maison u Sub City-u, Sub centru. Imamo primopredaju vlasti, malu zabavu. Osim zabave po spomenutim kafićima koja je namijenjena pretežito mladima, iščekuje se i centralno događanje rezervirano za 15. veljače, u kojemu će sudjelovati sve dobne skupine. To je onaj naš karnevo koji ide do Cavtata, do grada, zdravice kroz župu, malo ću vam što i ostaviti, pročitati ostavštinu. Ultimi su 25.2. Tad isto imamo povorku, ali samo kroz župu, obilazimo sva župska sela. To je taj neki tradicionalni dio karnevala kakav je bio nekad. No ipak ovakvi događaji zabavljaju ponajviše djecu, koja će također imati svoj dan. Za djecu predškolske dobi imamo u subotu 25.1. Tijekom jutra zabavu blizu vrtića, jer će uglavnom doći djeca iz vrtića, ali pozivamo i sve one čija djeca ne idu u vrtić da taj dan dovedu djecu. Za učenike razredne nastave imamo 8.2. to je subota, povorku od Srebrenog do hotela Astarea, zabavu, izbor najbolje maske. Uglavnom ono što smo imali prethodnih godina. I naši veći osnovci to rade u krugu škole sa svojim razrednicima, tako da mi samo pomognemo oko kupovine nagrada za maske, ali to je već neki projekt škole u kojem mi na mali način sudjelujemo. I ove godine, ističe Čučić, priključili su se mladi koji željno iščekuju program ovogodišnjeg župskog karnevala, a kao i uvijek očekuje se dobra zabava. Pod motom Upoznaj svoju zemlju, Dubrovčani su i ovaj vikend imali priliku besplatno razgledati grad i to u pratnji turističkog vodiča. Brojni Dubrovčani i Dubrovkinje okupili su se protekle nedjelje točno u 12 sati na Pilama i to svi s istim razlogom. Da upoznam nešto malo više o svom gradu. Pa zato da upoznam više nešto o mom gradu. Mislim da općenito svi premalo znamo o gradu, povijesti i tako dalje i da je šteta što stranci često znaju više nego mi. Pa evo da se i mi malo obrazujemo. Pozvala me prijateljica da idemo skupa, a baš mi je bilo drago malo da upoznamo grad. Uvijek u nekoj žurbi, tamamo ni ne sjetimo se sami poći. Povodom dana međunarodnog priznanja Hrvatske 50 gradova diljem države provelo je akciju Upoznaj svoju zemlju. Prilika je to građanima da svoj grad upoznaju kroz besplatno turističko vođenje. U protekle dvije godine, otkad je krenuo ovaj projekt Upoznaj svoju zemlju u organizaciji zajednice društava turističkih vodiča Republike Hrvatske, stvarno smo jako, jako zadovoljni sa velikim odazivom. Odaziv je bio veliki i ove godine. 7 grupa dubrovački vodiči vodili su kroz povijesnu jezgru, zaustavljajući se pored znamenitosti, a posjetili su Franjevački dominikanski samostan te Knežev dvor. Ipak, ističu vodiči, ovo je za njih jedinstvena prilika u kojoj im građani mogu prenijeti znanje te ih tako upoznati s pričama koje pamte dubrovačke ulice. Jako dobro poznaju svoj grad i ponose se svojim gradom, imaju se čime i ponositi naravno i mislim da stvarno Dubrovnik to zaslužuje jer ta prekrasna kulturna baština koju mi imamo zaslužuje biti toliko dobro čuvana i znati je prenijeti našim posjetiteljima. Turiste kroz dubrovačku povijest sve češće vode strani državljani. Upravo je upoznavanje turista s Dubrovnikom postao jedan od ključnih problema lokalnih turističkih vodiča.
Stoga vodiči žele istaknuti važnost zaštićenih lokaliteta za predstavljanje zemlje i pravilnika o popisu zaštićenih lokaliteta koji je u izradi, a donosi popis mjesta koja će predstavljati isključivo oni turistički vodiči koji su se educirali u Republici Hrvatskoj. Sva lokalna društva turističkih vodiča iz Hrvatske su dale svoje prijedloge za zaštitu pojedinih lokaliteta unutar njihovih županija i taj pravilnik je u izradi. Naravno, mi se nadamo da ćemo moći zaštiti što više lokaliteta. Naravno da smo zato da se poštuju EU propisi i regulacije, međutim isto tako želimo zaštititi naše ljude. Društvo turističkih vodiča vjeruje kako će pravilnici biti sastavljeni poštujući nacionalne i gospodarske interese Hrvatske, ne zanemarujući standarde Europske unije. Stigli smo do teme dana. Renovacija nogometnog igrališta u Gospinom polju privela se kraju, a danas je igralište obišao i gradonačelnik Mato Franković. Nogometno igralište u Gospinom polju prije godinu dana posjetila je Krava Šarulja, koju na teren doveo Željko Raguž ukazujući na probleme športske infrastrukture, no danas je Šarulja na odmoru jer je teren u Gospinom polju završen. Mogu reći u ovome političkom životu malo kad ponosan kao danas, obzirom da stvarno guramo tu sportsku infrastrukturu i sportsku priču, da je napokon evo, do kraja gotova ova prva i druga faza nogometnog igrališta u Gospinom polju. Igralište je u prvoj fazi dobilo novi izgled, podignuti su betonski zidovi, postavljene zaštitne ograde koje zadovoljavaju visoke standarde, ali i nova amortizirajuća podloga, odnosno trava koju odobrava FIFA. Ovo je i trava jedna od sedam trave, vrsta trave koju FIFA certificira, koja prolazi sve laboratorijske testove na atmosferske prilike i ostalo, tako da smo ugradili taj proizvod gdje prije prošli tjedan su nam bili ljudi sa FIFA-inog instituta, inače iz Istanbula, iz Turske, koji očekujemo uskoro kroz koji dan taj certifikat dobiti da je ugrađena trava adekvatna za odigravanje utakmica i većeg stupnja natjecanja nego što sad igra. U drugoj fazi uređen je montažni objekt koji ima oko 430 kvadrata zatvorenih prostorija te 60 kvadrata otvorenog prostora koji će koristiti domaći i gostujući sportaši te treneri, suci, ali i navijači. Tu se nalaze četiri velike svlačionice, znači garderobni dio sa 25 sjedećih mjesta, znači sa 25 igrača. Imamo prostor sanitarni tuševi, gdje su tuševi 8 tuševa i ovaj drugi gdje su dva zatvorena WC-a sa po tri pisoara i po dva umivonika. Takve imamo četiri velike. Dolje u prizemlju imamo četiri manje gdje su znači za suce sutkinje, trenere, odnosno doping soba. Te, znači dolje u prizemlju, ali sa zapadne strane imamo WC za muški, ženski za, i WC za invalide, to služi za gledatelje, jeli, prema uvjetima koje moramo imati, a naravno koristit će ih i drugi. Prvi su teren isprobali nogometaši nogometnog kluba Goš Dubrovnik 1919. Zadovoljni jer sada imaju potrebne uvjeti za razvoj svog talenta. Svi su presretni djeca i mi treneri i roditelji, ovo je jako bitno. Ja uvijek kažem, ovo je prava stvar što je grad napravio, ali treba još ulagati da se djeca sto više bave sportom, da su na terenu, igralištima, da neće biti nikakvih problema. Biće i talenata, samo uvjete i trenizi, bit će sve onda u redu. U ovakav projekt utrošeno je 6.700.000 kuna. Gradonačelnik se nada da će jednog dana na ovom terenu zaigrati momčadi iz prve lige, u kojoj će se, nada se Franković, naći i dubrovački klub. Dakle, klub je uistinu u trećoj ligi, nije ni mogao biti u većoj ligi kad nije niti imao sve one sadržaje koji su nužno bili potrebni za prelaziti u viši rang natjecanja. Sada smo napravili sve kako bi uvjete imali, a na nama je naravno da zajedno, kao što se zajedno fuzirao klub, da zajedno krenemo sa klubom naprijed, da klub lagano krene u drugu ligu, a ja sam uvjeren da otprilike za 10 godina on uistinu može biti jedan stabilni prvoligaš. Za sad se očekuje investiranje u uređenje tribina kao treće završne faze, čime bi se završio cjelokupni projekt nogometnog igrališta u Gospinom polju, a do kraja gradonačelnikovog mandata na sportsku infrastrukturu izdvojit će se čak 100 milijuna kuna. S prvim danom ove godine na snagu su stupile izmjene zakona o porezu na dohodak i porezu na dobit, poslovne minute. Najnovije izmjene Zakona o porezu na dohodak te Zakona o porezu na dobit brišu dosadašnje uvjete prema kojima je obrtnik u slučaju ostvarenog primitka većeg od 3 milijuna kuna morao postati obveznik poreza na dobit.
Prema novom zakonu to je obveza samo ukoliko obrtnik ostvari više od 7,5 milijuna kuna. To će velikom broju obrtnika omogućiti povrat na sustav obračuna poreza prema naplati i vođenju poslovnih knjiga u sustavu poreza na dohodak. Ukoliko pojedini obrtnik temeljem poslovanja u 2019. godini ima osnovu vratiti se u poslovanje dohodaša, odnosno ako je tijekom prošle godine ostvario prihode manje od 7,5 milijuna kuna, o tome treba obavijestiti poreznu upravu do 20. siječnja ove godine. Iz Hrvatske gospodarske komore ističu kako obrtnici koji su tijekom 2019. godine premašili iznos primitaka u visini od 3 milijuna kuna ne moraju postati obveznici poreza na dobit od 1. siječnja 2020. godine, ako je iznos primitaka manji od 7,5 milijuna kuna, osim ako to sami ne žele. I Dubrovnik se uključuje u obilježavanje 250. obljetnice Beethovenova rođenja. Više u nastavku vijesti. Sutra će zbog radova na trafostanici Nuncijata dolaziti do povremenih prekida opskrbe strujom u ulici od Nuncijate u vremenu od 9.30 do 11 sati. Bez opskrbe električnom energijom bit će i predio Torac u Dunavama sutra u vremenu od 8.30 do 17 sati. A sutra će od 9 do podne bez opskrbe vodom biti ulica Jurija Dalmatinca u Cavtatu, a u naselju Molunat dolazit će do povremenih prekida u opskrbi vodom, izvijestili su iz Konavoskog komunalnog društva. 2020. godina se u svijetu obilježava kao 250. godišnjica rođenja velikog Beethovena. Povodom ulaska u godinu ove velike obljetnice održat će se recital u Saloči od zrcala, večeras u 18.30. Nastupaju Adrijan Ivičević na violončelu i Miron Konjević na klaviru. Na repertoaru su djela Baha i Beethovena, a ulaz je slobodan. Za ovaj tjedan dežurna je ljekarna kod zvonika. Na društvenim mrežama gorljivo se diskutira o prijedlogu zabrane korištenja mobitela osobama mlađim od 21 godinu i to u američkoj državi Vermont. Pretjerano korištenje mobitela problem je o kojem se svakodnevno raspravlja, bilo da je riječ o korištenju takvih uređaja u školama, u poslovnom okruženju ili u prometu. Ipak očito je kako mladi ljudi ne mogu zamisliti svakodnevnicu bez mobitela ili pametnih uređaja. U američkoj saveznoj državi Vermont moglo bi se dogoditi da mladi koji su odrasli u online svijetu s pametnim telefonima uskoro više neće smjeti koristiti i posjedovati smartfone. Naime, u toj državi predložen je zakon koji bi mlađima od 21 godine zabranjivao upravo to. Posjedovanje i korištenje mobilnih telefona, a razlog koji je senator John Rogers naveo u prijedlogu zakona prilično je nevjerojatan. Naime, prema njemu osobe mlađe od 21 godine još nisu dovoljno zrele da bi mogli posjedovati i koristiti mobilne telefone. Kao primjere te nezrelosti navodi zlostavljanje među mladima putem telefona, kao i sve veći broj prometnih nesreća za koje su krivi mladi vozači s mobitelima. Ipak izgleda kako je razlog ovog prijedloga slanje jedne druge poruke. Naime, John Rogers, kao veliki zagovornik posjedovanja naoružanja, želi pokazati kako se drugi amandman ne primjenjuje jednako za sve u SAD-u. Smatra da ako mlađi od 21 koriste telefone koje smatra on mogu biti opasni, onda nema razloga da oni ne mogu koristiti i oružje. Jasno je kako vjerojatno nitko neće glasati za ovaj zakon. Pitanje je samo koliko će se ozbiljno shvatiti Rogersova poruka. Sunčano i za ovaj dio godine iznimno toplo vrijeme očekuje nas i ovog tjedna. Danas je prevladavalo djelomice sunčano, jutros uz mjestimičnu sumaglicu. Slaba do umjerena bura postupno je okrenula na slabo jugo. Najviša temperatura zraka između 12 i 15 stupnjeva. Jugoistočni vjetar sutra uz obalu ponegdje sjeveroistočni i istočni od 4 do 12 čvorova. More mirno ili malo valovito, a vidljivost ponegdje smanjena i to zbog sumaglice. Gruda 11 stupnjeva, Gorica Lapad, Župa i Cavtat 15, Gruž i Mokošica 16. Ploče 11 stupnjeva, Vela Luka 13, a Vid Metković, Korčula, Lastovo i Mljet 12. Sutra će biti djelomice sunčano uz promjenjivu na oblaku. Na Jadranu slabo do umjereno jugo i jugozapadni vjetar, od sredine dana u okretanju na sjeverozapadni vjetar. Najniža temperatura zraka na Jadranu od 5 do 9, a najveća dnevna između 11 i 14 stupnjeva. Bez većih promjena i u srijedu, na Jadranu će puhati umjeren prema otvorenom moru i jak sjeverozapadni vjetar.
a biometeorološke prilike će biti razmjerno povoljne u unutrašnjosti zemlje i povoljne na Jadranu. Potrebna je zaštita od hladnoće posebno u jutarnjim satima. Toliko za danas u vijestima i dalje se informirajte na našem Libero portalu, a pratite nas i na društvenim mrežama. Do sljedećih vijesti, lijep pozdrav!